Evo, dobro dan svima. Moje ime je Ana Marija Sikirić Simčić, docentica sam na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Obzirom da moj privatni život čini jako važan dio mog identiteta, moram istaknuti da sam ujedno majka jednog veselog i razvijenog dječaka Noe, supruga, sestra, tetka i kćer. Temom rodno odgovornog proračuna se bavim već preko 11 godina i sve to zahvaljujući svom mentoru, profesoru dr. Davoru Vašićeku. On mi je prvo spomenuo tu temu i ova tema je meni i njemu bila prozor u neki novi svijet u kojoj sam ja duboko zaronila, a on me vjerno pratio i usmjeravao na tom putu, pa koristim priliku da mu još jednom zahvalim tome. Kada govorimo o rodno odgovornom budžetiranju, imam prije svega potrebu napraviti jasnu distinkciju između pojma roda i spola. Zašto? Zato što, eto, pojam roda se u našem društvu često krivo interpretira i uz njega se vežu neke negativne konotacije, dok on zapravo u znanosti predstavlja jednu kategoriju koja nama puno bolje, to jest omogućavamo da puno bolje razumijemo trenutnu neravnopravnost između žena i muškaraca. Pa evo, onda jednostavno, spol predstavlja fizička i biološka obilježja muškarca i žene, dok s druge strane rod predstavlja društveni konstrukt spola. Ili drugim riječima, očekivanja i uloge koje društvo pripisuje ženama i muškarcima. Shodno tome možemo reći, na primjer, da žene na sebe temeljem roda i takozvanih rodnih uloga još uvijek preuzimaju veći dio takozvanog neplaćenog rada koji podrazumijeva brigu za kućanstvo, brigu za djecu, brigu za starije članove obitelji. Ono što je bitno tu naglasiti je da rod je dinamička kategorija, može se mijenjati tijekom vremena, pa zasigurno nije jednako biti žena danas ili možda prije 50 ili 200 godina. Upravo rodno odgovorni proračun uzima u obzir postojeće rodne uloge muškarca i žene, točnije uvažava razlike između njih i pokušava usmjeravati ograničena javna sredstva na način da ona doprinosi jednakom zadovoljenju javnih potreba žene i muškaraca. Znajući da i muškarci i žene imaju različite rodne uloge, iz tih različitih rodnih uloga proizlaze različite javne potrebe, pa zasigurno nije svejedno na šta se troši ograničeni javni novac. Rodno odgovorni proračun podrazumijeva financiranje visoko kvalitetnih javnih usluga koje će prije svega omogućiti kako ženama, tako i muškarcima ravnotežu između privatnog i poslovnog života. Tako, na primjer, to su usluge predškolskog odgoja i obrazovanja, usluge cjelodnevne nastave i produženog boravka, institucijska skrb za starije i nemoćne, sve su to mjere kojima se smanjuje tzv. Neplaćeni rad žene i daju se prilike da bude ravnopravnije muškarcu na tržištu rada. Osim toga, tu su mjere, recimo, financijske pomoći umirovljenicima, obzirom da žene čine veći udio umirovljenika na rubu siromaštva, zatim organiziranje javnog prijevoza, jer se žene prema znanstvenim istraživanjima u većoj mjeri oslanjaju na usluge javnog prijevoza prilikom obavljanja svakodnevnih aktivnosti, zatim, recimo, mjere koje se bave zbrinjavanjem žrtava obiteljskog nasilja, prevencijom obiteljskog nasilja, zatim mjere, recimo, koje su usmjerene na energetsku učinkovitost, jer su žene više izložene energetskom siromaštvu. Recimo, meni, ja sam mlada majka, meni bi možda zanimale mjere da se osigura parkirno mjesto ispred bolnica za obitelji sa djecom, te tako bi mogla nesmetano koristiti usluge u slučaju kada vidite poslu. Odgovorni proračun prije svega doprinosi veću ravnopravnosti, ali izuzet toga doprinosi i efektivnijoj i efikasnijoj javnoj potrošnji. Na koji način? Pa ako vi uzimate u obzir razlike među muškaraca i žena, onda ćete puno bolje usmjeravati ograničena javna sredstva i time imati efektivniju javnu potrošnju. Bolje usmjeravanje će osigurati i veće zadovoljenje javnih potreba šireg spektra stanovništva, pa posljedično imati i efikasniju javnu potrošnju. Osim toga, doprinosi veće zaposlenosti žena jer je omogućena ravnotežu između privatnog i poslovnog života. Ono što je možda važno naglasiti da doprinosi i boljim demografskim trendovima, obzirom da mlade obitelji na području Hrvatske, prema statističkim podacima, se odlučuju na obiteljski život isključivo ako su u mogućnosti balansirati između svog privatnog i poslovnog života. Najvažniji preduvjet implementacije rodno odgovornog proračuna je snažna politička volja. Proces može započeti pritiscima izvana, najčešće to od strane civilnog društva, ali se proces isključivo treba provoditi unutar sustava. Da bi to bilo moguće, potrebno je rodno osvijestiti buduće nositelje ovoga procesa i educirati ih za implementaciju jednog ovakvog proračuna. U Hrvatskoj se rodno odgovornom budžetiranju nije pristupilo kao jedan od važnih preduvjeta ekonomskog osnaživanja žena. Problem tome je možda nedovoljna rodna osviještenost predstavnika naše političke vlasti ili nekih članova društva,
Ali prve inicijative su se javile na lokalnoj razini i to točnije u gradu Zagrebu, sve na poticaj povjerenstva za ravnopravnost grada Zagreba, koji u suradnji sa znanstvenom zajednicom izradio prve analize proračuna grada Zagreba iz žene perspektive, a sve s ciljem osvješćivanja budućih nositelja ovoga procesa. Nastavno na to su održane prve edukacije, te je proces započet negdje početkom 2020. godine. Nažalost, zbog pandemijskih okolnosti proces je bio zaustavljen, ali evo, krajem 2022. su se aktivnosti ponovno intenzivirale, te se nadam da će tijekom 2023. grad Zagreb biti prvi grad s rodno odgovornim proračunom. Krajem 2020. godine su me kontaktirali iz udruge Paritet sa namjerom da izradim preporuku za smanjenje menstrualnog siromaštva temeljem njihovog rezultata istraživanja. Moram priznati da prvi put kad su spomenula taj pojam mi se činilo pomalo nestvaran, ali kada počitate rezultate istraživanja, onda uvidite ozbiljnost tog problema. Nažalost, u našem društvu još uvijek postoje niz djevojaka koje nisu u mogućnosti adekvatno održavati svoju menstrualnu higijenu iz razloga što nemaju dovoljno menstrualnih potrepština. Nemaju financijskih sredstava za kupnju menstrualnih potrepština. To negativno utječe na njihovo buduće reproduktivno zdravlje. Osim toga, rezultati su ukazali na vrlo nisku razinu menstrualnog znanja u našem društvu, na vrlo visoku razinu menstrualnog srama i stigme, pa se događaju situacije da upravo zbog menstruacije neko izostane škole sa predavanjem na fakultetu ili možda sa radnog mjesta, upravo zbog nerazumijevanja okoline, a i činjenice da nemaju mogućnost koristiti menstrualne potrepštine i na taj način održavati svoju higijenu. Neki od prepoznatih problema menstrualnog siromaštva su riješili u kratkom roku i to putem rodno odgovornog budžetiranja. Na koji način? Pa upravo financiranjem besplatnih menstrualnih potrepština kako u školama, fakultetima, tako i ostalim javnim ustanovama, a i možda sa prihodovne strane još dodatno smanjenje već snižene stope PDV-a na menstrualne potrepštine. Tako da evo, pozivam nositelje vlasti i dobro ih pohvaljujem na dosadašnjim usvojenim mjerama. Neki drugi problemi prepoznati istraživanjem poput nedostatka menstrualnog znanja, menstrualne srame i stigme su problemi koji su riješeni u duljem roku i to edukacijom, a i oni se mogu budžetirati u okviru našeg proračuna.